Zlataru velika pozornost inače tijekom cijelog turnira i turnir je opravdao jedan od ekipe Crnač. Osmini finala pobjedili su Nevesinje rezultatom 6-3. Sada je to bio najbolji treća. Upravo Kaliko napad, evo pogotka. Evo Kahveđić, jedan od igrača. Evo sada Milanovića, najavljivao sam. Evo sada dobra kombinacija i evo brzo. Naravno za igrače X-Softa da dođu do novog poravnanja. Lijepo je sada to odradio i evo pogotka između igrača. Sada lijepo Blago Gašpar. Sada lijepo prolazi Sekulić. Večeras završna večer ovoga turnira. Inače, sada još jedan dobar pokušaj, bio to Džumpić. I dalje pokušavaju igrači. Pavić napravio blok tu za Jelovčića. Jelovčić i evo i na kraju Blago Gašpar. Mada je Blago Gašpar vratio se u svoje mjesto, u svoj grad Široki Brijeg. I je sada lijepo minusu. Vidjet ćemo kako će oni odgovoriti. Igrači X-Softa brzo su dolazili do pravnanja. Evo sada Kaliko četvrta akumulirana. Sada velika prilika. Pavić, lijep pokušaj. I evo u finalnoj utakmici donese je prednost svojoj ekipi. Sada lijepo sve odigrano i lijepo sada sve odrađeno. Da vidimo što mogu sada igrači Kaliko. Pokušaj i odbranio sada. Uzeti loptu Jelovčić, lijepo pregravanje Jelovčića, prilika za Kaliko, još jedan pokušaj. Lijepo sada dodavanje Jelovčića, lopta za Pavića, Pavić i evo pogotka. Radmilović, pokušaj, dobar pokušaj bio to Radmilovića. Jedan minuta dijeli ekipu Kaliko da osvoji ovaj malonogometni. Evo sada pogotka, evo.